Već 3 godine gradska uprava za sve prvačiće u Zenici obezbijeđuje knjige i ruksake. Međutim, imali smo žalbu na ruksake i evo sad je ona završena i danas sam odabrao najvećoj područnoj školi Čamil Cijerić u Nemiloj da ovdje dođem i da uručim to od gradske uprave. U osnovnoj školi Čamil Sijarić upisano je 116 prvačića. Danas je tu 14 mališana, a ostali ruksaci će biti podijeljeni u 10 naših područnih škola, kazao je naš sagovornik. Pa svaka pomoć u školskom priboru, opremi, olakšava izvođenje nastave i sigurno da će to za ovu najmlađu kategoriju učenika značiti i za njihove roditelje, mada je već početak školske godine odavno krenuo, ali bez obzira na to ipak se mi zahvaljujemo na ovoj donaciji i na poklonu koji će učenici dobiti. Za Zenica Info, Belinda Dorić.